Mehmed Alispahić novi je igrač ČNK Rijeke, potpisao sporazumni raskid ugovora s Dinamom. Zvonko Pamić u Maksimiru sljedećih 5 godina, Leverkusen u 230 tisuća eura. Trener svih trenera Miroslav Čiro Blažević odlučio napustiti klub u Zagreba. UEFA prijeti Hajduku i Osijeku. Ako do 31. ožujka sljedeće godine ne podmire dugovanja, slijedi drastična kazna izbacivanja iz Europe. ABA liga i dalje nastavlja svoju priču. Cedevita u posljednjoj četvrtini slomila budućnost iz Podgorice. Cibona izgubila u Skopju. Igokeja bolja od Širokog, dok je Zadar u posljednjoj sekundi oteo pobjedu Partizanu. Proslavljeni hrvatski rukometni trener Lino Červar primio je veliko priznanje za svoj rad i službeno postao Makedonac. Ivan Ljubičić postao trener srpskoj teniskoj nadi Filipu Krajinoviću. Hrvatski reprezentativni vratar Josip Pavić proglašen najboljim vaterpolistom svijeta. Pripreme za Snježnu kraljicu u punom su jeku. Ivica Kostelić počeo trenirati na Sljemenu. Medvjedi pobjedom Koznojma preuzeli vrh, iz brloga poručuju. Ovo je bila jako važna utakmica za nas. Prosvjed navijača narušio idilu. Gojanović poručio, nismo mogli zaustaviti Zanoškog.